Dobar dan, moje ime je Dario iz Autozubaka. Ispred nas se nalazi vozilo Nissan Micra 1.0 IGT N-Design paket opreme 2021. godina proizvodnje sa 26.018 km, snaga motora 92 konjske snage. Vozilo s prednje strane ima od opreme dnevna LED svjetla, prednje svjetlo za maglu. Čelični su naplaci sa gumama 195-55R16. Jako lijepa metalik boja sa zatamljenim dodatno stražnim staklom i bočnim staklima. Stragujemo senzore za parkiranje. Vozilo je u jako dobrom stanju. Nema nikakvih oštećenja polimari, nikakvih malih crtica. Vozilo je moguće financirati putem financijskog leasinga do 7 godina bez učešća i sa ostatkom vrijednosti rata bi za ovo vozilo iznosila 201 euro. Sva dokumentacija se rješava kod nas unutar našeg prodajnog salona i nije ništa komplicirano. Unutrašnjost vozila je također vrlo uredna, sa jako lijepim dekoriranim sjedalima. Imamo navigaciju, klima, tempomat, USB priključak, multifunkcijski kožni upravljač, start-stop funkciju, pod svjet retrovizore. Za više informacija o vozilu i načinima financiranja slobodno se obratite u najbližoj poslovnici Autozubaka ili nas kontaktirate na broj 0800 54 32.